Oh no. E, ćao ekipa, i naravno like na video i subscribe, i znate šta ekipa, gledajte, skupili smo za kreš, idemo pod zadnjeg zvjerića. O, vidite, sve sam sam nalijepio. Da, nisam baš takva ljenčina kao što svi misle, idemo po krešu. Zvjerića, pogodite kojeg? Po sovu? Ne, još smo je kupili. Po risa? Ne, kupili smo ga. Po sredozemnu medvjedicu? Ne, kupili smo. E, pa onda stvarno ne znam. Znam! Krešu. Da. Šta? No. Je to moguće da nema kreša? Nemoguće. Kreša! Isuse, nema kreše. Ali šta je ovo tu? Zapakirane su ove, Olge. Ekipa, nema kreše, morat ćemo u drugi konzum. I ekipa, u ovom konzumu nema kreše. Nevjerojatno, moramo ići u veliki super konzum. Ajmo! Ekipa, kreše nigdje nema, moramo ići u veliki konzum. Prije toga ćemo pokupiti Miju kit. Ona će ići s nama, valjda će biti kreše u velikom konzumu. Šta ti misliš, Iris? Sunce mi blješti oči. Meni ne. Vrata otvaram. Mama, zvjerići, oni su tu. Oni su slatki baš. Ovo je medo naš. Zvjerići su tu i kada želiš biti cool. Dođi u konzum, ne bi se djelovo. Ljudi, pa ni ovdje nema kreše. Pa šta ćemo mi sad? Tamo. Potraga za krešem. Nema! Pa nema kreše, pa kako ga nema? Cure, pa to je nemoguće. Nigdje nema kreše. Tu je veliki krešo. Krešo, zašto te nema ni u jednom konzumu? Mi te ostavili za kraj, bilo te hrpa i sad te više nema. Pa nevjerojatno. Rekao je da su svi kupili. Svi su kupili krešu. Kud baš kreš? Ajmo tamo još vidjeti. Da vidimo ovdje. Ni ovdje ga nema. O Bože, pa ne možemo vjerovati. Da nema kreše. Ja ne mogu vjerovati. Hoćemo kupiti za mi ovo tu. Dobro. Ako je ružno, mogu se ti risa i vuka. Risa vuka, pa kaj nisi uzela luce? Ne. Koju ćeš bočicu? Ne znam. Baš mi je to. Joj, nema kreše. Ja bi tijela risa, jer već imam kodicu na kiru, pa bi tijela Alisa sada na bočicu. Dobro. Cure, vratili ste se, gdje je krešo? Kreše nije bilo. Da. Kako mislite nije ga bilo? Pa vidjeli smo sve... svugdje, a nema ga. Da. Prazno sve. Nema kreše, a ima mene. Da. A ovo kako nema kreše, pa ne mogu vjerovat. Pa ne mogu vjerovat. Wow, bočića na mene. Je, super je. Ej, Kira, jesi čula da nema kreše u konzumu više? Kako misliš nema kreše, pa njega je uvijek bilo najviše. E pa nema ga, ne mogu ni ja vjerovati. Stvarno ga je bilo najviše i sad ga mi trebamo kupiti, jer je ostao za nje, njega nema. Ajoj, baš sam tužna, pa šta ćemo bez kreše, pa treba nam i krešo. Ne znam ekipa, ali pretplatite se na naš kanal, stisnite like i čekajte naš idući video, jer vjerojatno ćemo naći krešu do idućeg videa. Ne propustite video i pridružite se našem kanalu, u opisu videa imate link da se pridružite i da nam date podršku. Ćao ekipa! Evo otvaram! Mama, zvjerići, oni su tu! Oni su slatki baš. E, medo naš. Zvjerići su tu i kada želiš biti cool. Dođi u konzum, lijepi stike u album. Zvjerići su tu i kada želiš biti cool. Zvjerići su tu i kada želiš biti cool. Dođi u konzum, lijepi stike u album. Mene zovu noćna ptica.